Ovo što držim u ruci, vrhunac je svjetskog znanja u elektronici po pitanju rasvjete. Ova mala stvarčica najbolja je na svijetu i apsolutno bez konkurencije. I vjerovali ili ne, njena je snaga samo u okviru Hrvatske jača od nuklearne elektrane Krško. Svi svjetski stručnjaci nisu u stanju ovo napraviti. Niti fizičari, niti timovi sa bogatim budžetima. A ovo je hrvatski proizvod i proizvod znanja samo jedne osobe. Da pojasnimo, kresnica ili elektronički starter je zamjena za poznate prigušnice potrebne za sve vrste plinske rasvjete. Sa tvorcem ovog tehnološkog čuda razgovarali smo u Mariborskoj ulici u Zagrebu. Na primjeru Mariborske ulice, ovih 12 lampi koje se vide djelomično na jednoj strani, na drugoj strani ne možete vidjeti. Svaka od tih lampi troši 210 W, ali to samo žarulje plus prigušnice, odnosno balasti. Da se u ovoj ulici izmijeni ta rasvjeta, da se stave kresnice, mislim da bi bilo negdje oko 80% uštede energije i bila bi daleko kvalitetnija rasvjeta nego što je ta. Ovi 12 lampi koje su u ovoj mojoj ulici montirane, da se stavi 12 kresnica, one bi trošile kao ove dvije lampe. Gospodine Vinko, kako je kresnica nastala? Koliko je to truda i vremena? Koliko godina? Pa dobro, probajte ovako tu prilike shvatiti. Da vas neko zatvori 18 godina u nekakvu prostoriju i da vam da zadatak koji morate napraviti. Meni je bilo potrebno 18 godina ili 48.000 sati. Kako su ljudi gledali, imali ste ideju, niste imali gotovu stvar kada ste o tome razgovarali s nekim? Teško je o tome pričati. Jako teško. Ideja, svako ima ideju. A doći do cilja ideje, mislim da to baš i nije lako. U laboratoriju gospodina Vinka Rogine nastala je kresnica i mnogi drugi izumi. A vrijedno je napomenuti da je gospodin Vinko u životu napravio mnoštvo patenata i preko 1600 inovacija, što je možda i najveći broj inovacija jednog čovjeka na svijetu. Znate li podatak snagu kresnice u upotrebi na primjeru Hrvatske? Pa, otprilike neke podatke imamo, mogu biti decidirano jasan, recimo na javnoj rasvjeti, ono što znam mogu reći. Zagreb plaća reda veličine negdje oko 50 i nešto milijuna kuna za vanjsku rasvjetu. Plus toga, ta vanjska rasvjeta nije adekvatna življenju ljudi koji žive u tom gradu. Korištenjem kresnice moglo bi se ušparati, odnosno porezni obveznici bi ušparali negdje oko 35 do 40 milijuna kuna godišnje. Kada bi se kresnica kao proizvod upotrijebila u Hrvatskoj, mislim da bi se moglo ušparati negdje oko 900 megawata. To je nešto, recimo ako Krško ima nešto 600 megawata, onda mislim jedan cijeli Krško još nešto malo. Otkud ime kresnica? Budući da sam ja, malo ću se našaliti, ribić u stečaju, nekada sam volio hodati po ribolovu. I normalno, na Ivanje tih kresnica ima jako puno. Tako, proučavajući prirodne veličine, došao sam na ideju da probam napraviti tehnički sklop koji bi adekvatno zamijenio to malo biće. Mnogi genijalci, često nazivani i čudaci, uvijek razmišljaju na prirodan način i o prirodnim stvarima. A takva razmišljanja često se kose sa trenutačnim znanstvenim tumačenjima. U tome i je trik da mnoge institucije sa gomilom stručnjaka i velikim budžetima nisu u stanju napraviti ovakove projekte. Ja sam razgovarao sa ljudima tih velikih korporacija i dobio sam takve cifre da jednostavno bio sam zapanjen, nisam se uopće mogao shvatiti koliko je novaca potrebno da bi se jedan takav proizvod napravio.
primjerak reda veličine, takav jedan proizvod u razvoju košta između 15 i 50 miliona dolara da dobite jedan osjećaj. I to je pitanje u kojoj klasi, u kojoj kvaliteti. Mi u Hrvatskoj moramo shvatiti da moramo napraviti proizvod, da to ne može napraviti jedan čovjek. Iako ga napravi, treba ga znati prepoznati i treba ga od tog proizvoda napraviti nacionalni proizvod koji će se prodavati u svijetu. Snaga Kresnice, ja mislim da je number one u svijetu jer ima 8 zlatnih medalja. Evo, na moju žalost i na nečiju sreću, ja sam dobio prije par dana i zlatnu medalju na međunarodnoj izložbi inovacija u Nürnbergu i mogu vam reći, nisam previše oduševljen, jer sam vidio da se vesele kad dobe i brončanu medalju. Što se Snage Kresnice tiče, obišli smo neka mjesta na terenu da provjerimo kako sve to funkcionira u praksi. Počevši od gospodina Štasnija u Zagrebu, koji je u svojoj autokući prvi primijenio Kresnicu. Mi u prvom momentu nismo vjerovali, bili smo skeptični koji svaki drugi čovjek, tako i mi. I onda iza toga je uz njegovo inzistiranje mi smo ugradili te kresnice i stvarno se pokazala ušteda. Evo što se dalje događalo iza toga. Mi smo dograđivali još nekakve nove prostore gdje smo ugrađivali i dalje njegove kresnice. Te kresnice su se daleko pokazale bolje nego što su bile one prve i daleko većom uštedom. I svako onaj ko želi nešto uštediti na osnovu struje može se samo podložiti time da ugradi takve kresnice kao što imamo mi. Evo, ovo je to malo čudo koje ja to ne razumijem. Jedna obična kutija koja ušpara toliko struje koje ja nisam mogao vjerovati ni sada vjerujem. Ali stručnjaci koji su to napravili, oni su to dokazali da je to točno tako kako je. Mnogi ovako reagiraju inače u životu na nove i nepoznate stvari. No da i mi u Hrvatskoj možemo u nečemu biti najbolji na svijetu, uvjerili su nas i u Bjelovaru, u remontu željezničkih vozila. Gotovo mrak ujutro kad smo došli, dok smo popalili svjetlo, nije se moglo oko vagona ništa raditi. Onda smo tražili ove štek lampe, prenosne lampe, međutim sada je sasvim druga stvar. Sad kad se upali ujutro, tu je dan, tu je sve vidljivo, lijepo i ljudi su zadovoljni, mogu dobro raditi. Stvarno se lijepo vidi. Prije dvije godine dobili smo informaciju o ugradnji kresnice u Bjelovaru. Zainteresirali smo se, bili smo da je to drugačije osvjetljenje. Pozvali smo gospodina Vinka kod nas u radionicu i tako su počeli razgovori i upoznavanje sa time. Do sada smo promijenili kompletnu vanjsku rasvjetu i tu smo dobili smanjenje potrošnje struje 7 puta. Ugradili smo uz fluorescentne svjetiljke kresnicu 36, 42 i 58 vata. Osim toga, u unutarnju rasvjetu do sada smo promijenili u jednoj hali. Imali smo sijalice od 700 vata 25 komada. Ugradili smo 55 komada lampi kresnice i tu smo dobili smanjenje potrošnje struje od 10 kW,
a povećanje rasvjete 50%. Što se tiče vanjske rasvjete, prije ugradnje kresnice, instalirana snaga bila je 7300 vata, nakon ugradnje je 957 vata, znači 7 puta manja potrošnja struje. Što se tiče ugradnje u hali, prije ovih 25 lampi je bila potrošnja 17500 vata, dok ugradnja 55 lampi je potrošnja 6514 vata. Razlika ovdje sada kao nebo i zemlja. Sad je tu dan. Jer stvarno je sve kako treba sad. Po službenim mjerenjima ove lampe SP132 troše 132 vata. A po našim mjerenjima gdje je u upotrebi 114,80, znači kudi kamo manje. U ovim fascinantnim podacima iz Bjelovara važno je spomenuti jedan detalj koji zbunjuje ljude iz struke. Da lampa, to jest reflektorka od 132 vata, spojena u seriju troši još manje energije, a mijenja svjetlo reflektorke od 1200 vata. Što se to dogodilo u Bjelovaru? Kako lampe od 132 troše 114 vata? Da, to je bilo i za mene interesantno pitanje i mogu reći da smo našli i odgovor. Odgovor je bio potpuno jednostavan. Promijenio se kut izboja kroz gustoću materije, odnosno energije, što se može vidjeti na ekranu, ili pomak kuta negdje oko 170 stupnjeva minus. Evo, možete to pogledati kako to izgleda na ekranu. Što to konkretno znači? To znači da još 20% energije je palo, da nismo ni znali zašto. To se dogodilo vrlo jednostavno, budući da je faza, odnosno napon, da je u fazi, odnosno struja je jednaka sa naponom, što se vidi ovdje gore, a ovdje se vidi da je pomak te veličine pomaknut za minus 172 stupnja, što znači da je negdje oko 20%, kad je grupno montirano, veća količina armatura, onda se vidi da je ušteda još 20% povećana, što mogu reći da je i mene malo iznadilo, jer uopće nisam znao da i taj efekat se može biti, taj efekat može biti povratan i jako interesantan. Ima 48 deka, potrebno je 400 kila betona manje na stupu na visini od 6 metara. Mislim da je komercijalno i ekonomski dovoljno isplativa. Ova zadnja lampa je model lampe za uličnu rasvjetu koji je primijenjen u Pitomači, gdje su rezultati primjene ovakovi. Projekt Kresnica je u Pitomaču na neki način došla ipak preko Ministarstva za obrt i malo poduzetništvo. Ideja da se u Pitomači napravi i da se jednostavno cijeli taj projekt promovira preko ministarstva je došla na način da smo mi imali dosta problema oko same te javne rasvjete koje sve lokalne uprave, tako i općina Pitomači ima tu problematiku i teško je uopće riješiti pitanje da svijetli, a da se iznađu sredstva i da se to naplati. Mi smo pokušali iznaći nekakvu to rješenje i upravo je došlo ovo rješenje kao pravo Bogom dano da se riješi pitanje uštede, da se znači čim manje novaca, a da se kvalitetnije osvijetli kompletna općina.
Naša želja je krajnja da iz cirka 500 ili 550 tisuća kuna svedemo to na nekakvih cirka 150 tisuća kuna. Došli smo do pokazatelja da je 58% je ušteđeno sredstava. Znači manje u ovoj godini je uplaćeno 58% nego u prošlim tim usporednim mjesecima, znači 9. i 10. mjesec. No, ti podaci nisu točni jer u samom ovom dijelu, znači sada svijetle sva rasvjetna tijela, znači sve sijalice su u pogonu, dok u onom prošlogodišnjim mjesecima u 9. i 10. mjesecu nije određeni broj sijalica svijetlo. Mi smo pokušali tu doći do jednih pokazatelja da vidimo koliko otprilike tih sijalica nije svijetilo, a jedan naš prosjek na području naše općine cirka 40% tih sijalica znači nije svijetilo. Znači da ti podaci o kojima smo mi sada govorili, tih 58%, ja vjerujem da se penju, ako se izračun tu napravi, da je to cirka 80% je ušteda na ovom upotrebom ove kresnice, odnosno ovih štedljivih ovoga sijalica koje su se tu i pojavile u ovom trenutku. Ali računaju s tim da je sasvim to jedno drugačije svjetlo, jedno svjetlo puno više znači svjetla, a za puno, puno, puno manje novaca. Kresnica nema stroboskopa, što znači da možete gledati u cijev, baciti pogled na drugu stranu i ne nosite trak u očima. To je jedna stvar. Druga stvar. Kresnica nije osjetljiva na padove napona. Kresnica nije osjetljiva na strujne harmonike koje se pojavljuju u mreži. Kresnica nije osjetljiva na oblik napona. Znači da je ona konstruirana tako da ona može raditi od 0 Hz, odnosno od istosmjerne struje, do 1000 Hz. Prikazivana kolikim propadima može raditi ako je loš napon u mreži, čak do 40 V, što je vidljivo i na samoj sijalici, a ujedno i na regulaciji napaska koja mu prikaziva odraz propada. Ljudi ne znaju da postojeća elektronika radi na 40 kHz, što je dosta interesantno. Čak za mene je jako opasno. 40 kHz je ultrazvučno područje gdje frekvencija koja utječe na ljudski mozak nakon 30 minuta u prostoriju koje se nalazi iritira osobu i izaziva u njemu nešto što, mislim da to je medicina odavno već napravila i rekla da ultrazvučno područje je posebno područje koje nije adekvatno za ljudsku upotrebu. Kresnica kao uređaj, bez obzira o kojoj klasi i grupi se radi, ona radi u VF-u, što znači na visokoj frekvenciji, maksimalna frekvencija do 25 kHz. To znači da kresnica ima fantastične mogućnosti prirodnog svjetla. Da budem jasan, ljudsko oko, da se razumijemo, ne radi se o šišmišu, o mački i o nekim drugim bićima koje vide po noći i koje vide neke druge spektre, nego radi se o čovjeku. Za čovjeka je potrebno frekvencija za čovjekovo oko 25 kHz, što je jako bitno iz dva razloga. Prvi od razloga je da u prostoriji od 25 kHz čovjek se jako ugodno osjeća. Svjetlo je bez obzira da li ga ima manje u odnosu na ostale uređaje, daleko kvalitetniji čovjek daleko bolje vidi. Primjerak jedan. Ljudi ne znaju, što nije niti toliko bitno, ali svjetlost se mjeri preko nekakvih etalona, a ne preko ljudskog oka. I kada čovjek napravi uređaj koji je pogođen sa ljudskim okom, onda se daleko manje svjetla, daleko bolje vidi u odnosu na uređaje koje se proizvode u svijetu. U Hrvatskoj, moram napomenuti jako bitno, neka neko od ljudi uključi kompjuter i neka stavi uređaj, neka se uključi radioaparat i neka ga stavi na srednji val. Pa će vidjeti da je buka veća od 160
mikrovolti, što znači da je buka u mreži veća od aviona koji se zove Boeing ili DC-9. Da ne velim čak i od Concorda. Dakle, nije samo u pitanju štednja energije, već i zdravlje čovjeka i vid i sigurnost u prometu itd. Krijesnica omogućuje baš sve to i to kao nitko na svijetu. Te su kvalitete prepoznali već mnogi. Važno je napomenuti da je ona i u Hrvatskom saboru, a inženjeri, možda naše najozbiljnije firme prisutne na svjetskoj burzi Plive, naravno da su je odmah primijetili, jer ušteda je dio dodatnog budžeta, a o tome nema razgovora. I naš gradić Samobor, poznat po poduzetnicima i obrtnicima, naravno da je reagirao na krijesnicu mnogo prije drugih. Mislim da je krijesnica jedan izuzetan izum. Naime, to pokazuje naša praksa. Mi smo je prvi puta primijenili u jednom selu pred godinu dana, kada je naša tvrtka, gradska komunalac, postavila 20-ak krijesnica i mjerili smo zapravo učinke uštede energije električne sa tom krijesnicom i doista se potvrdilo da su uštede bile negdje oko 70%, što je doista fantastično. Zatim smo u još jednom selu instalirali krijesnicu, sada je 50-ak rasvjetnih mjesta i u ovih godinu dana se potvrđuje definitivno da su uštede enormne. Ono što je možda važno napomenuti za one koji su u gradskim upravama naših gradova jest da je jedan od najkritičnijih problema energija. Mi znamo da danas jako mnogo ljudi ne može više plaćati električnu energiju zbog svog socijalnog statusa, tako da bi ovakva ušteda izuzetno dobro došla. Pa bih ja doista svakako preporučio da svi gradovi kad rade na svojim proračunima, uz taj proračun ugrade makar jedan eksperimentalni projekt ugrađivanja te krijesnice. Nadajmo se da zapravo krijesnica naći svoj put, ne samo do našeg, nego do svjetskog tržišta, obzirom da se radi o nečem što je u današnje vrijeme izuzetno važno, a to je izuzetno dobra ušteda energije. Mi znamo kakva je situacija u svjetskim razmjerima u vezi sa energijom i uopće krizom energije koja sve više zahvaća cijeli svijet. I mi se nadamo da će mnogi koji su dužni brinuti se o općinskim, gradskim i drugim budžetima reagirati i obaviti svoju dužnost. A to je briga o našim novcima, briga o ekologiji, briga o sigurnosti i zdravlju. Koliko gradova ili organizacija spava zimski san? Kolike novce gubimo danonoćno? I tko brine ili koliko cijeni naš hrvatski um? O kome toliko često govorimo. A u ovom slučaju imamo i hrvatsku pamet i nešto sa čime smo ispred baš svih na svijetu. A s time se zaista rijetki mogu pohvaliti. I imamo jedinog Hrvata u našoj povijesti sa titulom genija. Oskudica energije postaje sve veći i veći problem u našem svijetu, pa tako i u Hrvatskoj. Sretnom okolnošću, jedan od naših građana, gospodin Drogina, uspio izmisliti jednu sijalicu koju on naziva krijesnicom, koja ima fenomenalne učinke u sačuvanju energije. Ovaj proizvod je naš izvornik, domaći proizvod koji bismo itekako morali plasirati kao izvozni artikal u svijetu i na taj način promicati ono što je najbolje među našim izumiteljima. Preporučam ovaj proizvod jer se na taj način može uštediti na ovom izuzetno važnom resursu. Odgovornost je političara, javnih djelatnika općenito, da promiču jednu odgovornu, jedan takav odgovoran proizvod koji može uštedjeti hrpe novaca. Primjerice u Pitomači, troškovi općine u javnim službama smanjili su se od 650 tisuća kuna godišnje na ciglih 150 tisuća. Mislim da ovo samo po sebi govori o prednostima ovog vrijednog i, ponavljam, izvornog hrvatskog proizvoda. Evo nas na dodatnom snimanju opet u Vinkovom laboratoriju. Vinku se svašta događa u životu, evo samo za vrijeme snimanja našeg. Krijesnica do sad ima 8 zlatnih medalja, a nešto je došlo iz Brisela, gospodine Vinko. O čemu se radi? Pa dobivena je 9. zlatna medalja za vanjsku rasvjetu. I to onu lijepu rasvjetu koja u Pitomači svijetli tako lijepo. Mislim da ja nemam više riječi za drugo.
o tom proizvodu. Mislim da on sam za sebe sve govori. Da je znanje jednog jedinog čovjeka jače od svih svjetskih timova u tom segmentu, zaista je teško komentirati. Imamo priliku uz enormne uštede i otvaranje novih radnih mjesta u svijetu napraviti renome i imidž s nečim što je bez premca, a pod nazivom Made in Croatia. Vjerujem da ćemo to uskoro i vidjeti, te da se neće dogoditi tako često viđan tijek događaja u kojem naši umovi odlaze na zapad i nakon koju godinu kupujemo tehnološka čuda iz zapadnog svijeta po skupoj cijeni. A ona mogu biti produkt našeg domaćeg hrvatskog znanja.